Na današnjoj sjednici vlada Tuzlanskog kantona utvrdila je prijedlog zakona o izmjenama zakona o novčanim podrškama u poljoprivredi i ruralnom razvoju Tuzlanskog kantona. Ovim izmjenama nastoji pomoći razvoju poljoprivrede te uticati na smanjenje negativnih posljedica koje su na poljoprivredne proizvođače ostavile nedavne vremenske neprilike. Prema važećem zakonu, pravo na novčanu podršku u voćarskoj proizvodnji imali su poljoprivrednici koji ostvare određene prinose i prodaju određenu količinu voća. Svjesni okolnosti u kojima su se našli naši poljoprivredni proizvođači, mi smo se opredijelili da izmijenimo zakon u dijelu koji će poljoprivrednim proizvođačima omogućiti da ostvaruju novčanu podršku po hektaru zasnovanog voćnjaka, tako da cijenimo. Voćarska proizvodnja je značajna za područje Tuzlanskog kantona. Potrebno je naglasiti da smo mi već, Tuzlanski kanton je poznat po brendu izvoza svježe šljive i mislim da dugoročno posmatrano trebamo pomoć poljoprivrednim proizvođačima kad je u pitanju prevazilaženje ovih problema koji se javili u 2020. godini. Znači, i to nam je bio osnov za izmjenu zakona o novčanim podrškama u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Ovaj prijedlog zakona biće upućen Skupštini Tuzlanskog kantona na dalje postupanje. Vlada je usvojila informaciju Uprave policije Tuzlanskog kantona za juni ove godine, koja se odnosi na migrantsku krizu. U informaciji je navedeno da je u tom periodu kroz Tuzlanski kanton prošlo 1800 migranata. Zabilježeno je 20 slučajeva koji su okarakterisani kao ugrožavanje sigurnosti. U dva slučaja se radi o krivičnom dijelu razbojništvo i razbojništvo u pokušaju. To lice brzom reakcijom policijske službenika odjeljenja kriminalističke policije policijske uprave Tuzla lišeno slobode, djelo je dokumentovano, isti je predat kantonalnom tužilaštvu na dalje postupanje, a o svemu se upoznaje i služba za poslove sa strancima, obzirom da se radi o stranim državljanima, oni su u njihovoj nadležnosti. Nakon što se poduzmu potrebne mere i aktivnosti, isti se predaju službenicima službe za poslove sa strancima. Ovaj broj 1800 su svi migranti koji su zatekli policijski službenici na području našeg kantona. Obzirom da isti ne posjeduju identifikaciona dokumenta, jako nam je teško potvrditi da li su to lica koja su već prešla preko područja pa se vraćaju s nekog drugog područja ili su tek, da kažem, prešli granicu sa nekom od susjednih zemalja. Štab za migrante koji je oformila Uprava policije MUP-a Tuzlanskog kantona prati i analizira problematiku sa migrantima i predlaže konkretne mjere i aktivnosti policije. Najavljene su pojačane aktivnosti na mjestima gdje su migranti te čitavom trasom kojom se kreću prema regionalnom centru za strance u Sarajevu. Na današnjoj sjednici vlada je utvrdila prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilne žrtava rata i zaštiti porodice sa djecom. Iznos jednokratne novčane pomoći za svaku kalendarsku godinu utvrđivat će vlada kantona posebnom odlukom, najkasnije 90 dana od dana donošenja budžeta kantona. Utvrđen je prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o vodama Tuzlanskog kantona, data saglasnost na odluke kantonalnog štaba civilne zaštite o odobravanju po 15.000 konvertibilnih maraka gradovima Gradačac i Gračanica te općini Kladanj, kao hitne intervencije uslijed djelovanja prirodne nesreće uzrokovane gradom, poplavama i klizištima u 2020. godini. Podržan je i program utroška sredstava prikupljenih po osnovu zakona o šumama za 2020. Vlada je prihvatila i mišljenje Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona na prednacrt zakona o vijeću zaposlenika i nacrt zakona o reprezentativnosti sindikata i udruženja poslodavaca. Vlada je danas Skupštini Tuzlanskog kantona predložila da imenuje predsjednika i članove savjeta za izdavanje udžbenika i drugih nastavnih sredstava. Savjet predlaže upotrebu udžbenika na prijedlog stručne komisije, izuzev udžbenika i drugih nastavnih sredstava koje je odobrilo Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke. Na današnjoj sjednici između ostalog razmatrani su izvještaji o radu nekoliko javnih ustanova te određena financijska sredstva za sufinansiranje sportskih i drugih manifestacija.